S nama je večeras gospođa Nada Landeka, predsjednica Udruge za zaštitu žrtava pravosuđa. Inače, književnica, publicistica, poduzetnica, predstojnica razreda za poduzetništvo pri HAZUD Basel i predsjednica Udruge za promicanje ljudskih prava i vladavine prava te zaštitu žrtava pravosuđa nazvane Veronika Vere. Pod tim pseudonimom je i objavila knjigu Neka mi sudi Hrvatska, a ne hrvatsko pravosuđe. Dobro večer, dobro nam došli u emisiju Hrvatskog krugovala Toronto. Dobro večer i lijepi pozdrav svim slušateljima Hrvatskog krugovala Toronto. Osnovali ste i registrirali udrugu u ožujku 2011. baš zbog kriminala koji se događa u hrvatskom pravosuđu, gdje se ljudima s pomoći javnih bilježnika, odvjetnika, suda i sudaca, te krivotvorenje rješenja otimaju vrijedne nekretnine i tvornice. Možete li reći malo više o toj udruzi i koji su ciljevi vaše udruge, djelatnost, članstvo? Mogu naravno. Dakle, udruga Veronika Vere, koja u prijevodu, znači naziv Veronika Vere u prijevodu sa latinskog na hrvatski bi bilo istinom i pravdom do pobjede. Tako imamo i cilj, znači djelovati samo istinito, pravedno i truditi se da svaka akcija koju započnemo da jedan pozitivan rezultat i da uspijemo nekako razriješiti kriminal i bezakonje koje sve više vlada u Hrvatskoj. Prema našem statutu, naš cilj je promicanje poštivanja ljudskih prava, promicanje razvoja gospodarstva i socijalnog poduzetništva, vladavine prava, poštivanje povelje Ujedinjenih nacija i deklaracije ljudskim pravima, a ono što je najbitnije i čega se najviše držimo, to je pomaganje žrtvama povreda ljudskih prava i žrtvama pravosuđa, znači borba protiv korupcije i kriminala i pomoć žrtvama koji su stradali uslijed posljedica te korupcije i kriminala, kojima je na jedan, kako ste istaknuli, nezakonit način i oduzeta imovina. Ljudi moraju, nažalost, u nekim izmišljenim sudskim postupcima i namještenim iseljavati svojih stanova, investicije propadaju, poduzetnici, nažalost, moraju zatvarati svoja poduzeća jer su pravno nezaštićeni i mi u tom dijelu najviše pokušavamo na neki način djelovati i zaštititi ljude unutar zakonskih okvira u Hrvatskoj koliko je to moguće. Unutar tih djelatnosti mi prvo komuniciramo sa našim institucijama u Ministarstvu pravosuđa, uredom predsjednika, onda Vladom Republike Hrvatske, isto tako reagiramo kod povrede prava i sa USKOK-om i sa državnim odvjetništvom, razgovaramo sa svim žrtvama, imamo dnevno sastanke, komunikacije putem maila, putem telefona, organiziramo savjetovanja, predavanja, tribine, tečajeve, pružamo savjetodavnu pomoć svima kojima je to potrebno, često razgovaramo s ljudima izvan granica Hrvatske, znači na raspolaganju smo koliko je to moguće, naravno unutar 24 sata svima kojima ta pomoć treba i zbilja se trudimo na jedan drugačiji način, bar smo tako dobili povratnu informaciju od ljudi koji prate naš rad, svugdje se pojaviti tamo gdje je to najpotrebnije i reagirati. Možete li naša slušateljstvo progovoriti o toj totalnoj samovolji ljudi koji su trenutno na funkciji i po vašem dosadašnjem saznanju koliko je osoba do sada oštećena ovakvim načinom pljačke? Prema mojem saznanju i prema podacima koje mi aktivno skupljamo, znači ne samo od dana osnivanja udruge, nego i od dana kad smo počeli skupljati te podatke, a to je 10 godina, jer ideja potrebi osnivanja udruge nije se rodila u jednom danu, nego tijekom svih godina u kojima smo pokušali nešto napraviti, ali nažalost kao fizičke osobe nismo to mogli, pa smo bili prisiljeni se ozakoniti kao jedna institucija koja bi mogla možda bolje djelovati, jer prema inozemnim tijelima, nažalost, fizička osoba nema utjecaja. Znači, kako djeluje to bezakonje? Nažalost, kriminal i korupcija su previše umreženi od najnižih policijskih postaja, pa zatim do tijela državnog odvjetništva, od općinskih državnih odvjetništava do glavnog državnog odvjetništva, zatim sudaca. Nažalost, su neke loše stvari u zakonu, zakonu o sudovima, su takve da suci i državni odvjetnici imaju doživotan imunitet, gotovo nikako im se ne može suditi za nekakva djela koja počine, niti ih možete dokazati. Zakon funkcionira tako da ukoliko
ukoliko sudac napravi pogrešku ili namjernu pogrešku, odnosno kad se radi o zlouporabi službene dužnosti, onda vi kao fizička osoba i kao građanin, niti kao udruga, ne možete napraviti ništa. Reagirati bi trebao predsjednik suda koji bi trebao prijaviti to djelo Ministarstvu pravosuđa, međutim oni to u pravilu ne rade i tako stranka u stvari ostane nezaštićena. Što se događa? Sudac ima svoju slobodnu volju. Kad vi nešto pokušate prijaviti, onda oni kažu da se ne može utjecati na suca, vršite prisilu na pravosudnog dužnosnika i tako. I u stvari svi zatvaraju oči pred pravim problemom, a to je da je pravosuđe temelj jedne pravedne i demokratske države i da bez reda u pravosuđu nema niti rasta gospodarstva, niti sretne i socijalno sigurne nacije, da nema investicija, nema ničega. Što se tiče slučajeva, nažalost ih ima jako puno. Počevši od obiteljskog prava gdje se događaju različiti slučajevi gdje su ljudi oštećeni u zaštiti svoje djece kod razvoda brakova, zaštiti imovine, naročito investicije izvana gdje su zbog vrijednih nekretnina, znači u pravilu što se događa? Poduzetnici, odnosno investitori koji investiraju u nekakve vrijedne nekretnine i ta vrijedna nekretnina još investicijom poraste njezina vrijednost, onda ona zapne za zub pojedinim ljudima koji su se naučili bogatiti bez plaćanja, odnosno otimanjem, i dovoljno je da vam na nezakonit način ili blokiraju žiro račun poduzeća ili da vam s nekakvom plobom sjednu na imovinu, da vas dovedu u situaciju da se morate boriti za opstanak, a onda su oni moćni i onda vam jednostavno mogu oteti to što imate. Međutim, ne radi se to samo poduzetnicima. Radi se i većini drugih građana, recimo nasljedstva. Evo konkretno stvar koja se konkretno tiče vas iseljenika vani, a to je da mnogi iseljenici koji imaju svoju imovinu ovdje u Hrvatskoj, kad se vrate u Hrvatsku, u stvari shvate da nemaju više imovinu. Znači tu netko predloži da se ta imovina nekome dodijeli, kaže da ju je uživao, nađe nekakvog zastupnika koji će zastupati na sudu u dovolji zakonu i vi se vratite i vi nemate više svoju imovinu. Vrlo teško je dokazati nakon toga da je došlo do nezakonitih radnji, a takvih isto slučajeva imamo 4 ili 5 slučajeva gdje su mi se ljudi obratili upravo zbog toga gdje su im oteli nasljedstvo. Mislim, ima toliko puno nepravilnosti. Evo, mogu vam spomenuti isto jednog vašeg donedavnog sugrađanina, mislim da još uvijek živi gore kod vas, koji je trenutno tu u Hrvatskoj, a gdje je uložio novac u Hrvatsku i gdje je ne samo da je izgubio spor kad je tražio da mu vrate njegovo ulaganje, nego su ga još teretili za sudske troškove i žele mu uzeti imovinu koju je kupio ovdje na ime tih troškova. A nije stvar u tome što oni to žele, već je stvar u tome što sam ja s njim otišla na sud i gdje smo na sudu utvrdili da ne samo da nema presudu taj tko mu je htio uzeti imovinu, nego su krivotvorenim papirima mu sjeli na imovinu i pokušali su lažima, znači, uzeti to na što su bacili oko. Mi smo to jednostavno riješili tako što smo utvrdili da se radi o lažima i o podmetanjima i bit je svega, znači, da jednostavno morate neprekidno kontrolirati, neprekidno pratiti, poznavati vrlo dobro sve zakone i poznavati onoga tko to radi da bi ga mogli spriječiti, ne njega, nego njegov način, znači, na koji inače otimaju, jer jedino tako možete u stvari sebe zaštititi, nažalost. Žalosno. Da, jako žalosno. Slali ste u ime udruge otvorena pisma Vladi Republike Hrvatske, ministru financija Liniću, ministru pravosuđa, ali od toga do sada izgleda nije bilo ništa. Pa jesam, da. Mislim da bila sam i sa ovom grupom zviždača kod Josipovića. Zovu ih zviždači zato što ukazuju na kriminal i korupciju, međutim mi nismo zviždači, ja bih rekla da smo mi ljudi koji volimo ovu zemlju. I želimo našoj djeci u nasljedstvo ostaviti zemlju u kojoj nema takvog kriminala i onda ja to kažem da se kukolj mora istrijebiti i da ne smije se ostaviti da raste, ali ako bude rasti, zagušit će i ono što valja. Mislim, to je čisto normalno. Nažalost, predsjednik Josipović nas je primio, međutim reakcije nakon toga nema. Dapače, imamo još više problema mi koji ukazujemo na korupciju i nismo nešto previše zaštićeni, samo nam je gore. Što se tiče tih otvorenih pisama, nitko nije odgovorio osim Ministarstva pravosuđa, koji su striktno rekli da mene žele primiti na razgovor, da ministar nema sa mnom šta razgovarati o tome, jer da oni imaju svoj način rada, međutim ja ne želim odustati, neću odustati. Jednostavno, poticaj su mi pisma koja svaki dan dobivam, ljudi koji sa svih strana prepoznaju da im je potrebna jedna takva zaštita i da jednostavno se nemaju kome obratiti, ljudi su izgubljeni. Mislim, ima jako puno i razorenih obitelji u sve takvih problema. Ima jako puno ljudi koji su pokušali dignuti ruku na sebe jer su izgubili imovinu pa nisu znali kako dalje. Ne znam, mislim, prekriče sam razgovarala sa gospodinom kojemu su uništili cijeli posao
koji je doslovno godinama je radio kao uspješan poduzetnik i na kraju je došao u situaciju da ne zna kako dalje. Ponekad i jedna riječ puno znači, kad napišete pismo u ime tih ljudi koji se osjećaju jadno i koji su izgubljeni i koji misle da nema izlaza, kad pročitaju da postoji netko tko se usudi otvoreno i javno reći što se događa, onda oni dobiju snagu pa se dignu malo, pokrenu ponovo, dobiju volju da ponovo planiraju, da ponovo stvaraju, da misle da nije sve tako crno. Međutim, ono što je tužno, a to je da institucije koje bi trebale reagirati, koje bi trebale u stvari prve uočiti da nešto neštima, jer nije to samo jedan čovjek koji se bori, ima nas jako puno, pokazuju na istu stvar. Međutim, ne znam što je razlog, mislim da ono što sam napisala da zaustave genocid nad hrvatskim narodom, puno sam dobila povratnih čestitki na to pismo zbog toga što se mi Hrvati zaista osjećamo ugroženima, jer ispada kao da nitko ne vodi brigu o nama, gospodarstvo je na nuli, mladi nemaju posla i ne znaju kako dalje. Nije cilj da mi potičemo mlade da ako Hrvatska uđe u Europu, da mlade idu u Europu. Mislim da je cilj da se naša zemlja treba razvijati i rasti i napredovati i da naša djeca imaju u nasljedstvo ono što su njihovi roditelji isto tako s ljubavlju i čuvali i s krvlju, mislim što je činjenica, jel? Znači da nije stvar u tome da mi trebamo svoju djecu reći aha, e sad se nemoj brinuti, za godinu dana ćeš imati posao vani. Mislim, to je bilo nešto što ste svi vi koji ste otišli vani prošli sličan put. Mislim, znamo kakav je to krvav put. Moj suprug je živio vani 25 godina. Ja znam što znači zarađivati kruh vani i biti odvojen od svoje rodne grude. I koja je to nostalgija i koji je to teret i nigdje se ne zgriču novce na ulici. Znači, mi se moramo boriti ovdje da naša zemlja bude uređena, da bude sigurna, da bude očišćena od korupcije, od kriminala, da bi naša djeca onda mogla reći da to su nam naši roditelji ostavili u nasljedstvo i to je nešto što ćemo mi onda isto tako cijeniti, voljeti kao što su to činili naši roditelji. Ali prvi koji bi to trebali napraviti to su Ministarstvo pravosuđa, Ministarstvo financija, Vlada Republike Hrvatske, povesti na jednak način brigu o ljudima u Hrvatskoj, o nezaposlenima, o gospodarstvu, a onda isto tako investicijama i iseljenicima koje sve češće zaboravljaju. I poduzeti mjere da niti jedan Hrvat ne bude zaboravljen, niti da bude ignoriran. Očito je problem tu, dok su jedni se borili i gubili krv za domovinu, drugi su se u to vrijeme premreživali i radili ono što je sada izišlo van na javu. Znači, premreživali se, ujedinjavali se i pljačkali. Da, u pravu ste, dok su ljudi koji su patriotski bili raspoloženi, koji su zbilja srcem i krvlju branili svaku grudu ove zemlje, drugi su to prepoznali kao izvrstan biznis, pa ispada da imamo jako puno multi bogatih ljudi koji ne znaju što će od imovine i kupuju i dvorce i velike jahte, a s druge strane imamo jedan potpuno najniži socijalni sloj ljudi koji doslovno nemaju niti za kruh. Evo, ja ću vam konkretno reći jedan primjer, ja jako pratim sve stvari koje se oko nas događaju, o tome često pišem priče i kolumne. Znači, danas sam bila u samoposluzi gdje su četiri žene koje rade na kasi rekle da kad bi se njih četiri zajedno skupile, da sve četiri ne bi mogle zajedno platiti režije i stanarinu koju imaju kad bi u jednom stanu žive, znači ne u četiri stana, nego u jednom, što je tužno. Znači, da. Te žene rade cijeli mjesec i pokušavaju sebi isplanirati nekakvu egzistenciju, međutim oni ne mogu planirati niti zasnivanje obitelji, kamoli gradnju nekakve nekretnine ili kupnju nekakvog stana ni ništa, ne. Ovdje se trenutno, nažalost, veći broj ljudi isključivo bori za preživljavanje, a na ništa drugo se ne može niti misliti, dok ova druga ekipa koja se obogatila i koja je otela i koja doslovno živi samo na račun ovih koji su socijalno potpuno ugroženi i oni nikad nisu gledali na Hrvatsku na to kao na domovinu, nego su samo gledali na to gdje će što oteti i kako, i to je praksa. Znači, to je gdje su te vrijedne nekretnine, tvornice, zemlja uz obalu, sve ono što nešto vrijedi, završilo je većim dijelom u njihovim rukama, nažalost. A činjenica je, evo, prekjučer sam izvadila jednu prekrasnu rečenicu, kaže, imaš toliko prava koliko imaš i moći. To je postalo geslo u Hrvatskoj, jer ispada da ako imaš novca, onda imaš i prava, a ako nemaš novca, onda nemaš nikakva prava. Predlažem za idući puta, ako može, da pripremite jedan konkretan slučaj pa ćemo o tome razgovarati. Vrijeme nam ne dozvoljava više za ovaj puta. Zahvaljujem na večerašnjem gostovanju i želim vam mnogo uspjeha u daljem radu.
Ja se zahvaljujem na vašem pozivu i svakako ću vrlo rado pripremiti za drugi puta jedan takav slučaj. Lijep pozdrav svim slušateljima i svima vama do idući puta. I vama isto, neko zdravi Bog čuva. Hvala.